Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu omišku kroniku. U uredu gradonačelnika Omiša, u povodu Dana policije, upriličen je prijem za najboljeg policijskog službenika. Simbolična nagrada uručena je načelniku policijske postaje Jozi Merčepu. Izgradnja novih vrtića, prometna zaobilaznica te javna rasvjeta samo su dio noviteta u gradu Omišu, a o projektima, posebno o odvajanju otpada, govori gradonačelnik Ivo Tomasović. Povodom Dana policije gradonačelnik grada Omiša u prostoriji gradske uprave upriličio je primanje za najboljeg policajca grada Omiša. Policijskom službeniku Jozu Merčepu upriličena je zahvalnica te simbolična novčana nagrada. Pa evo, dakle, kao i svake godine povodom Dana policije i blagdana Svetog Mihovila, uobičajeno imamo prijem najboljeg policajca, dakle svečano uručimo nagradu i priznanje najboljem policajcu. Dakle, ove godine je to gospodin Jozo Merčep. Dakle, nagrada je više jedan poticaj za daljnji njegov uspješan rad. Dakle, ovom putem mu još jedan put čestitamo i želimo mu uspješan rad kroz sljedeće godine. To je novčana nagrada, više je simbolična, ali evo, kao jedan poticaj svim policajcima da budu vrijedni, marljivi, da daju sve od sebe u svom poslu. Pa znači mi puno za ovaj cijeli rad i ovako, znači mi dosta. Već dugo godina sam sigurno od 90. godine radim, 1990. I poslije toga sam znači radio kao policajac i nakon toga vođa u konji. Više je poziv, tako da baš ljubi čovjeka ono kad vuče taj posao. Pa ima dosta mladih, dosta dolaze, oni preuzimaju. Pa što se tiče prometa, očevida, ovih intervencija, drugih, puno je toga, pogotovo sako dok je sezona, a zimi je malo manje. Posao policajca možemo nazvati i pozivom, ističe jedan od policijskih službenika policijske postaje Omiša. Svaka intervencija je za sebe, znači sa svakom intervencijom se čovjek treba pripremiti, postupiti profesionalno i biti spreman na najgore, a nadati se najbolje. Pa jako truda, zato što policijski službenici ovaj posao nose kući, oni su etiketirani pod navodnike u društvu kao policajci, moraju se ponašati dolično službi i van službe i kad obnašaju službu, odnosno kad su uniform. Pa znači mnogo, jer svaki dan smo tu na usluzi građana, mi smo servis građanima, prvi smo na intervencijama i policija ogledalo države, tako da nositi uniformu je časan poziv i posao i vrlo odgovoran posao. Gradonačelnik Omiša itekako je zadovoljan radom policijske postaje te sigurnosti grada. Evo, mi možemo stvarno biti zadovoljni sa suradnjom s našom policijskom postajom i s načelnikom i svim njegovim djelatnicima. Možemo slobodno reći za Omiš da je Omiš siguran grad i da tokom godine nema nekih značajnijih, da tako kažem, loših događanja koji se događaju u gradu Omišu. Tako da sa sigurnošću možemo biti zadovoljni i da možemo slobodno reći da je Omiš siguran grad za život. Sveti Mihovil poznat je kao zaštitnik policajaca i vojnika. Povezivanje Svetog Mihovila s policijom i vojnicima proizlazi iz njegove uloge zaštitnika zbog opasnosti i rizika s kojima se službenici susreću. Grad Omiš može se pohvaliti velikim projektima. Gradonačelnik Ivo Tomasović ističe koji su to projekti. Izgradnja novih vrtića, omiška zaobilaznica i javna rasvjeta samo su dio noviteta kad je grad Omiš u pitanju. Pa evo, grad Omiš je veliki naglasak za ovu godinu što se tiče naših projekata stavio na energetsku učinkovitost javne rasvjete i na predškolski odgoj, tako da osim ovih velikih kapitalnih projekata koji su u tijeku, vidjeli smo da je bilo i prošle godine, odnosno pardon, u ovoj godini provodeći, vidjeli smo svečano spajanje ovog mosta koji predstavlja dio za obilaznice od Omiša dalje prema Splitu. Još od velikih kapitalnih projekata u tijeku je znači izgradnja gradske luke, a trenutno je još u provedbi ovaj projekt o kojem sam ispomenuo, znači modernizacija javne rasvjete. Dakle, radi se o projektu kojim ćemo svu javnu rasvjetu koja nije energetski učinkovita, odnosno svu rasvjetu koja nije
LED rasvjeta zamijeniti novom LED rasvjetom. Na taj način ćemo postići i velike uštede. Osim toga, dakle, spomenuo sam i naglasak na projektima iz predškolskog odgoja. Dakle, grad Omiš, kao i dosta gradova, vidjeli smo u javnosti, imamo problem sa određenim brojem neupisane djece. Ove godine je to kreće se nekih 30 do 40 djece neupisane. Stoga smo mi krenuli dalje u projekte otvaranja novih vrtića. Još prošle godine smo prijavili projekat izgradnje vrtića u naselju Srijane. Dakle, to je vrtić koji bi pokrio ovaj dio Zamosorja, jer jedini vrtić koji imamo najbliže Zamosorju u biti je u Blatu na Cetini, ali tu je samo šestosatni program, pa stoga smo imali potrebu za desetsatni program jaslice. I evo, javni natječaj za taj projekt je završen. Još nam slijedi odabir najpovoljnijeg ponuditelja i uskoro kreće izgradnja vrtića u Zamosorju. A osim toga, ugovorili smo dakle i najam još jednog prostora na predjelu Ribnjak, ovdje u gradu Omišu, naselju Priko, gdje ćemo isto otvoriti još jedan vrtić za desetsatni program jaslice, tako da u sljedećoj godini očekujemo povećanje kapaciteta za predškolski odgoj i isto tako završetak projekta modernizacije javne rasvjete. Uz taj projekt provodi se još i projekt brzog, odnosno širokopojasnog interneta za područje cijelog grada, i kako za priobalje, odnosno sami centar, tako i za Zagoru. Dakle, cilj je da završetkom tog projekta, koji bi isto tako trebao završiti do kraja godine, se omogući svim građanima Omiša, bilo u priobalju, bilo u zaobalju, da dobiju brzi internet minimalne brzine od 100 megabita u sekundi. Dakle, ovim projektom koji su financiran sredstvima iz EU, više od 50%, dakle, dobit će ona područja koja su, samo reći, nekomercijalna za teleoperatere. Dakle, oni nikad ne bi praktički ulagali u Zagoru da nije bilo ovih sredstava iz EU. Dakle, ta područja će dobiti mogućnost priključka na brzi internet. Kada stanovnici Omiša mogu očekivati da će most, odnosno ova zaobilaznica, biti u funkciji? Pa evo, ja se nadam u prvom kvartalu iduće godine, prema najavama iz Hrvatskih cesta. Dakle, radovi na opremanju mosta, signalizaciji, sigurnosti su u tijeku i evo, očekujemo da ćemo u prvom kvartalu iduće godine prije, svakako je važno da to bude prije iduće turističke sezone, da se most otvori, odnosno stavi u funkciju. Odvajanjem otpada smanjuje se količina miješanog komunalnog otpada na Karepovcu, kojeg više nije moguće iskoristiti, a koji je veliki zagađivač tla, vode i zraka. Grad Omiš za sada je na nekakvih 25 do 30% kada je odvajanje otpada u pitanju. A to je isto jedno pitanje, jedan problem s kojima se svi susrećemo. Dakle, drago mi se da me to pitali, evo, volio bih to još jedan put istaknuti. Dakle, mi smo trenutno na nekih 25 do 30% odvojeno prikupljenog otpada i cilj je, dakle, svi znamo 50%. Međutim, šta je najveći problem? Problem je što, čuli smo evo nedavno i najave u medijima, sam Karepovac na kojeg mi odlažemo taj otpad ima svoj ograničen kapacitet koji će biti eventualno možda za sljedeće dvije godine. Osim grada Splita, na Karepovac odlažu i susjedne općine, gradovi odlažu svoj otpad i mi svi se trebamo ponašati što odgovornije, što više odvajati otpada kako bi što manje odvajali miješanog otpada na Karepovac, dok se ne izgradi centar za gospodarenje otpada u Lećevici. Dakle, za izgradnju centra za odlaganje otpada u Lećevici treba će malo više vremena. Dakle, mi se isto suočamo sa problemom odvajanja otpada. Najveći problem je za sada što se građani ne drže, nisu disciplinirani u smislu da u kontejnere za odvojeno prikupljeni otpad, uglavnom, to se odnosi uglavnom na centar, sam centar grada, ubacuju miješani otpad. To je ono što nam u biti umanjuje taj postotak, otežava u biti da povećamo postotak odvojeno prikupljenog otpada. Dakle, mi od jeseni krećemo u još jedan pilot projekt koji se tiče odvajanja otpada. Dakle, ići ćemo na to da u određenom kvartu ćemo najprije ukloniti spremnike za odvojeno prikupljeni otpad, dakle za papir, plastiku, papir, karton, plastiku i staklo. Ostavit ćemo samo one kontejnere koji su zamiješani otpad, a odvojeno prikupljeni otpad ćemo prikupljati na način da će kamion koji će na sebi imati spremnike za odvojeno prikupljeni otpad će doći u taj kvart u određene sate, preko aplikacije će građani dobiti obavijest. A mora reći da će to biti aplikacija slična onoj aplikaciji za taksi Uber, recimo. Preko aplikacije će građani vidjeti, dobit će i poruku kada im kamion dolazi u
njihov kvart. Oni koji se ne služe mobiteljima će prilikom kad dobiju račun, dobit će obavijest u kuverti kada će biti kamion u njihovom kvartu i onda će otvoreni prikupljeni otpad direktno u kamion ubaciti, tako da na taj način spriječimo bacanje miješanog komunalnog otpada u kontejnere koji su za odvojeno prikupljeni otpad. I na taj način smatramo da ćemo onda povećati odvajanje, postojeći taj cilj koji će biti preko 50%, a onda druga stvar je što ćemo na taj način i smanjiti odlaganje otpada na Karepovac, jer je već od grada Splita najavljeno da bi do kraja godine cijena odvajanja na Karepovac, miješanog komunalnog otpada, bi trebala biti preko 200 eura, a sada je oko 60 eura, dakle to će biti veliki udar na naše komunalno poduzeće, na grad pa i na građane. Ono što možemo sa sigurnošću kazati je da grad Omiš iz godine u godinu sve više napreduje, a to sve potvrđuje i s projektima.